Naš današnji sugovornik je gospodin Vjekoslav Markota, u posljednje vrijeme iznimno, možemo reći, popularno, za neke pozitivno, za neke naravno negativno, sve ovisi iz kojeg se kuta što gleda. Osoba, čovjek koji je predsjednik sindikata djelatnika MUP-a ŽZH, pa evo, puno je tu tekućih nekih problema, ali za sam uvod najprije da pozdravimo našeg sugovornika. Hvala lijepo, dobrodošli. Evo, svjedočim ovih dana, dosta je tih medijskih napisa bilo, svašta se nešto događalo, znamo za onaj prvi prosvjed koji se dogodio prije par mjeseci pred zgradom vlade Županije Zapadnohercegovačke u Širokom Brijegu. Pa evo, može za sam uvod kratak osvrt, što je se sve događalo od tog dana do današnjeg dana. Poduzet tom akcijom, znači prosvjeda ispred zgrade vlade u Širokom Brijegu, urodila je plodom, tako da su ugovorili sastanak premijer Zdenko Ćosić, ministar financija Toni Kraljević i ministar unutarnjih poslova Zdravko Boras, da su sjeli s nama i počeli smo razgovarati. Mislili smo da više nikakvih akcija neće biti, jer do tada nismo uspjeli sjesti sa tim najvišim nositeljima funkcija u našoj županiji. Na tom razgovoru nismo zaključili ništa, apsolutno. Odbili su sve naše zahtjeve koje smo bili postavili kao prioritetne. I na tom sastanku Toni Kraljević je iznio neke podatke o uplati doprinosa. Nakon tog sastanka, početkom godine, smo izišli u poreznu upravu i provjerili te podatke koje on govorio i tvrdili da takvo stanje nije. Nastup na jednoj televiziji ove naše regije, ministar Toni Kraljević je rekao da nikada policija nije tražila sastanak s njim. Odmah smo uputili pismo da tražimo sastanak s njim, neformalni razgovor, da otklonimo neke stvari koje je on tvrdio da jesu, a mi smo tvrdili da nisu. To je bilo već početkom ove godine u siječnju. Od tada do dana danas njega nismo se uspjeli sastati sa Tomom Kraljevićem, ne znam po čega. Uglavnom, 6.3. ove godine smo postavili nove zahtjeve od kojih je glavni bio uplata doprinosa za sve djelatnike Ministarstva unutarnjih poslova Županije Zapadnohercegovačke. Jer po našim podacima tada od 2013. 14. 15. 16. 17. nisu uplatili. Što znači, zaključak vrlo jednostavan, ako je neko nešto uplatio, a nije tamo gdje treba, negdje je zakočilo. Dakle, postavili smo stvar jednostavnim rječnikom normalnog čovjeka da radimo na crno, što je protuzakonito i nije u redu, jer se stvaraju veliki i ogromni problemi prilikom umirovljenja. Od 6.3. kad smo postavili te zahtjeve vladi, bilo je znači uplata doprinosa, izjednačavanje koeficijenata državnih službenika i namještenika sa ostalim korisnicima proračuna, isplata jubilarnih nagrada natrag 3 godine, i isplata 5% plaće koja je protuzakonito skinuta od 2013. i 2014. godine. Od 6.3. do 26.5. niko se nikada nije ulazio ni na jedan naš zahtjev, nikakvim aktom, nikakvim sastankom, ničim. Odlučili smo da na jedina opcija ponovo akcija. Tako smo organizirali prvi štrajk upozorenja koji je opet rezultirao našom akcijom, dobili smo reakciju. Onaj dan su ponovo istupili u novine i medije da su doprinosi uplaćeni. Mi ponovo vršimo provjeru, opet isto stanje kao 6.3. Na izjednačavanje koeficijenata i isplatu jubilarnih nagrada i vraćanje tih 5% plaće i dalje niko nikad nije ništa reagirao. Naše ministarstvo unutarnjih poslova je tada poduzetim tim štrajkom upozorenja ministar unutarnjih poslova svojim užim suradnicima krenio na sindikat vrlo agresivno, vrlo bahato, na način da je počeo provoditi disciplinske istrage protiv djelatnika koji su sudjelovali u štrajku, a bez optužbe, bez ikakve osnova sumnje, ne postoji nijedan članak koji je prekršen za to. Jer sudjelovanje u štrajku je zajamčeno zakonom o radu i ustavom da ne može se dati otkaz ugovora o radu, ne možete biti stegovno ni prekršajno kažnjeni. Jedino koji je odgovoran za to, ako je nešto protuzakonito, je odgovoran sindikat, odnosno nositelj sindikalnih funkcija, ne članovi. Jer članovi ne mogu i ne moraju znati da li je nešto ispušteno ili nije. Oni tvrde da je štrajk nezakonit, nije ispunjena točka
stavak 8 članka 5 zakona o štrajku. Dakle, prioritetni poslov koji je trebao predložiti poslodavac 10 dana prije početka štrajka. Mi smo 10 dana prije tog početka samog štrajka upozorenja dostavili svoje prioritetne poslove kao prijedlog i niko se nikada nije oglasio na te naše prijedloge. Nisu ih demantirali, nisu ih rekli da su održivi ili neodrživi, nisu ugovorili sastanke da se sjedne, da se razgovara, da se ti poslovi sporazumno donesu. I na dan štrajka proglasili štrajk nezakonitim, izdali nezakonitu zapovijed da niko ne smije štrajkati i ko bude štrajkao da će biti sankcioniran. Tom se ministar pokoračio granice svoje ovlasti, odnosno preuzeo je od suda i ministarstva rada socijalne skrbi županije Zapadno-Hercegovačke, pa je nadležna za te stvari, sam proglasio štrajk nezakonit, što je činilo nama jednu određenu štetu. Članovi su zvali, pozivali, šta ste vi to radili, kako ste radili, jer je prikazano potpuno drugačije stanje nego što je. Mi smo sve poduzeli zakonom, ono što je zakon, i više od toga. Oni nisu ništa. Dakle, sindikat ne može odgovarati za propuste poslodavca. I štrajk nezakoniti može proglasiti samo sud. Da se iziđu jedna i druga strana, iznese argumente, dokaze i sud utvrđuje da li je nešto zakonito ili a ne jedan pojedinac, odnosno pogotovo ne ona suprotna strana. Jer dvije su strane u sporu, poslodavac, MUP, mi kao sindikat, ne može jedna strana presuđivati kada da li je nešto. Kada spominjete ove uplate doprinosa, da. Imate li konkretnu informaciju koliko je u ovom trenutku, otprilike, znamo da je teško precizno reći, Županija Zapadnohercegovačka dužna za uplate tih doprinosa, kao što ste rekli, od 2013. pa do danas? Dakle, moramo razjasniti da je Porezna uprava nadležna za evidenciju i izdavanje potvrda u vezi doprinosa od 2011. godine. Do 2011. je bilo mirovinsko, odnosno penzijsko, invalidsko osiguranje. Oni usmenim dijelom što smo dobili podatak da se od 2000. do 2010. nema uplata. Ili su djelomične, ili su minimalne, ali nema uplata za ti 10 godina. To je ogromni novac. Od 2011. što raspolaže Porezna uprava, dakle 2011. i 2012. su uplaćene, a 13. do 17. nije. Što sada izlaze podaci negdje od 10,2 miliona maraka. A onaj dio od prije je za nas još nepoznat. Nije utvrđeno koliko je točan iznos novca. Revizija županije, ako pročitate na njihovom službenoj stranici, vidjet ćete da se raspolaže neki 35 miliona za ukupno sve korisnike proračuna. Da je za MUP negdje 25 miliona. Ja ne mogu sad o tim stvarima jer nisu one razvrstane i uvijek se govori neki cirka. Dakle, niko još to nije ni utvrdio. Mi pokušavam ovdje da se ti doprinosi redovno uplaćuju, a da se oni dugovi pripreme prije odlaska čovjeka u mirovinu, da ne čeka na način da ga pošalje kući, dobije rješenje i nakon neizvjesnosti 2, 3, 4, 5, 6 mjeseci da on čeka te uplate. Za te uplate imamo samo riječ ministra financija da će to uplatiti. Mijenjaju se stanje, mijenjaju se okolnosti, veliki je dug. Kada se može blokirati županija za svoje dugove, ne znamo šta će biti s tim, ne znamo. Zbog te neizvjesnosti tražimo pripremu jednog djelatnika koji ide u mirovinu. Kad ga ode kući, da su mu sve stvari pripremljene za mirovinu. Da su uplaćeni doprinosi, a ne da se to radi tek kad ode kući. Teško je to podnositi kod kuće, neizvjesnost čekati kad će vam nešto uplatiti. Jer jednog dana može samo reći da nema novca, čovjek kod kuće nije na poslu, a mirovine nema. To su mehanizmi koje mi želimo sada ovaj put utvrditi da se te pripreme urade na vrijeme. To je što se tiče doprinosa. Evo koliko sve sporo to ide, ispast će na kraju da će se prije možda sami ministri promijeniti nego masa stvari. Da, naravno, poveće se jednog dana pitanje da nam je to neki obećao neki bivši ministar, a da on sad novi neki koji dođe za 2-3 godine ne zna nije to njegova obveza nego nekog ministra prije. Vrlo je eventualno da je to moguće, da će se to dogoditi. Ne mora znašta, ali je moguće. I samo tražimo zaštitu za svoje djelatnike dok su još u radu, dok još djeluju, jer se možemo sada ujediniti, objediniti. Kada ih poželjemo kući, ne mogu se više ni ujediniti, ne mogu raditi, jer su se stvorile manje neke grupe ljudi koje svake godine 4, 5 ili 6 ljudi odlazi u mirovinu i oni će teško poslije doći do svojih prava.
Da, evo, vi ste prije par dana imali jedan sastanak sa ministrom. Koliko smo putem medija upratili, došlo je i do nekih neželjenih scena. Vaš kolega Željko Kolobarić je donio diktafon, navodno htio snimati razgovor sa samim ministrom Borasom, što ovaj nije htio da se učini, pa je došlo do tih nekih neželjenih scena. Vi ste isto bili sudionik tog sastanka ili ne? Jesam, da, naravno, bio sam sudionik. I što se dogodilo? Ja sam i predsjednik štrajkačkog odbora. Došli smo na sastanak gdje smo htjeli snimati vođenje tih pregovora i razgovora u vezi prijavke tih poslova. Čim smo ušli u ured gdje se trebalo održati taj sastanak, ministar je rekao da Lobarić ugasi diktafon. On je rekao da ne može jer je zaključak naš da ćemo snimati to. On je ponovio ugasi to. On je rekao da ne može i onda je počela galama, ministar se ustao, krenio za mikrofon, kad je Kolobarić sklonio mikrofon i krenio prema Kolobariću, tako da smo mi izišli u roku 30 sekundi iz kancelarije i napustili hodnik. Opravdano smo bili, došlo je do ruba, dakle fizičkog sukoba, to tvrdimo jasno i glasno. Je li točna informacija da je Kolobarić čak kasnije zatražio i liječničku pomoć? Da, Kolobarić se nije dobro osjećao taj dan, odmah smo otišli u dom zdravlja, prijavili smo događaj nadležnoj policijskoj upravi, dakle u Ljubuškom. Nakon toga, tu noć je isto bio dosta nemiran, nije se dobro osjećao. Sutrašnji dan ponovo isto tako i da mi najveće završio u bolnici, sad se trenutno radim na bolničkom liječenju u Mostaru, koliko mi je poznato da je stanje još kritično, da nije, nije ne kritično za život, ali da je predinfarktno stanje koje je dosta ozbiljno za ljudsko zdravlje, da li će se to stabilizirati, čekamo, neizvijesti smo. Da, uglavnom, možete najaviti hoće li uskoro biti štrajka ili... Obzirom da su se prošli put, na prošlom održanom štrajku upozorenja, izjasnili visoki dužnosnici MUP-a koji su rekli da su štrajkale samo dvojica ljudi, danas 14.7. dakle u petak, organiziramo ponovo štrajk upozorenja, s tim da će djelatnici u svih svojim trgovačkim jedinicama biti pozvani da iziđu ispred svojih radnih mjesta ispred zgrada gdje rade, da pokažemo da nije stvar u dvojici ljudi, nego u velikom broju ljudi koji su nezadovoljni i koji stoje iza sindikata. Dakle, naši zahtjevi su vrlo utemeljeni, naši članovi su stabilni, mi smo kategorički usmjereni prema da dođemo do cilja. U tome smo očekivali potporu našeg menadžmenta MUP-a, međutim, dobili smo najveći otpor tu. Tražili smo da se oni razmaknu, da pristupimo ponovo ministru financija koji može i relevantan je da donosi takve odluke. Međutim, najveće su nam barijere dakle, u našem organizacijskom dijelu MUP. Dalje ćemo poduzimati stvari koje ćemo podići štrajkove na puno veću razinu i konačno cilju je generalni štrajk koji kad krene, ko zna, može potrajati dugo vremena, a teško se odlučujemo zato jer ćemo svojim postupcima možda blokirati nečija tuđa prava. To cijelo vrijeme pokušavamo izbjeći, da ljudi mogu normalno funkcionirati, da mogu dobivati, registrirati vozila, da mogu dizati svoje dokumente. Međutim, kad generalni štrajk krene, tu se neće moći. Cijelo vrijeme... Osti novih prosvjeda. Naravno, i to je još dodatni dio koji može biti samo još dodatna akcija još jačeg i jačeg pritiska uz štrajk upozorenja i generalni štrajk i prosvjed. Ovdje vrlo jasno naglašavam da je djelatnici ministarstva unutarnjih poslova Županije Zapadne Hercegovine u svojim zahtjevima se nastoje izjednačiti sa drugim korisnicima. Ne tražimo posebne privilegije, ne tražimo povećanje plaće, ne tražimo ništa nego da se tretiramo kao svi ostali. To je ta četiri zahtjeva koja su davana drugim korisnicima proračuna na mogućnosti. To je osnovna stvar i dužnost policajca da drži do svog dostojanstva, a s ovime se to dostojanstvo ljudsko ugrožava. Evo malo može jedna usporedba, ne znam koliko je dobra ili loša situacija u drugim županijama, imaju li tamo djelatnici MUP-a ovakve probleme ili neke druge probleme?
Problemi su slični. U susjednoj županiji Herceg-Bosanskoj također su u fazi prosvjeda i štrajka upozorenja, a isto tako i Herceg-Neretvanskoj županiji. Nedavno se u Zemunsko-Dobojskoj kantonu bio pripremao štrajk upozorenja, međutim vlada je popustila, tako da se nije održao štrajk upozorenja. Tiče doprinosa, što se tiče uplata tih poreza i doprinosa za djelatnike, s tim ja nisam čuo da imaju problema. Kod njih su problemi druge naravi, a to je da se pokušava na nivou federacije ujednačiti plaće sa najvećim plaćama, a to su u sudstvu i u Sarajevu. To će biti naš neki budući borba, naša buduća borba, da to pokušamo kroz neko vrijeme i mi ovdje u našoj županiji da se svi izjednačimo, da budemo imali izjednačene plaće. Dakle, plaće nisu iste u svim službama, a za isti posao bi trebali biti isplaćeni iste plaće. Čujem da nemaju problema sa tužbama, naplaćuju se tužbe, kod nas se ne naplaćuju po 7, 8, 10 godina i to ćemo morati imati stav o tome u budućem vremenu. Dakle, kod njih, kod Herceg-Bosanske županije je sad u fazi kolektivnog pregovaranja, donošenja kolektivnog ugovora, je zapelo kod nekih mehanizama, pa zbog toga organiziraju te akcije, dok je kod nas stanje neko koje je bilo možda prije 10 godina u nekim županijama, to je doprinos. Ne bi smjeli o tome sad u ovo vrijeme pričati, a evo pričamo o doprinosu. Uglavnom, borba se nastavlja i evo za sam kraj ovog razgovora možda neka poruka vašim kolegama za te sljedeće akcije koje namjeravate poduzeti. Poruka je vrlo jednostavna. Budite ujedinjeni, budite uporni, budite ustrajni, nemojte se plašiti. Ovo nam je sada prijelom da možemo u budućem vremenu biti ravnopravan partner, pregovarač sa poslodavcem, a ne da jedna strana koristi poziciju da bi pregovarala sa nekom slabijom organizacijom. Da bismo podigli nivo rada i uvjeta rada na veći nivo, moramo biti ustrajni zajednički i ustrajati ovim našim utemeljenim zahtjevima i koji su zakoniti i koji su opravdani. Evo, gospodine Markota, hvala vam na razgovoru i svakako puno sreće u vašoj daljnjoj borbi. Hvala vama na zanimanje.